Požar u zgradi Prijedorske psihijatrije prije mjesec dana ostavio je u nezavidnom položaju i pacijente i osoblje. Sanacija objekta još nije počela, a neizvjesno je i kada će. U međuvremenu je utvrđen uzrok požara. Izbio je u sobi za izolaciju u kojoj je bio pacijent. Zgrada psihijatrije danas podsjeća više na zgarište nego na bolničku ustanovu. Pacijente liječe samo ambulantno, za to su osposobljene dvije prostorije. Trenutno sad najveći problem je gdje pacijente koji imaju indikacija za bolničko liječenje, gdje da se liječe. Jedino mjesto trenutno je Banja Luka ili što je nama isto tako blizu kao Banja Luka Gradiška. Međutim, problem postaje kada i u ovim ustanovama nema dovoljno mjesta za sve pacijente. Tada, upućeni u Banja Luku i Gradišku, budu i vraćeni u Prijedor. Jedino rješenje u ovim slučajevima za sada je kućno liječenje pod obaveznim nadzorom porodice. Da je ovo jedan od gorućih problema, svjesni su i upravi bolnice. Prioritet je, kažu, osposobiti prvi sprat objekta za hospitalizaciju. Predračun za ovaj dio objekta dostavljen je osiguravajućoj kući. Odgovor očekuju naredne sedmice. I sad, dakle, mi očekujemo da prvo dođemo u priliku da riješimo pitanje sprata i vjerujem da za to neće trebati dugo vremena. Procjena je za nedjelju dana da to može biti završeno. Ukupna šteta pričinjena vatrenom stihijom nije utvrđena. Većinu troškova trebalo bi da snosi osiguravajuća kuća, a prema riječima rukovodstva bolnice u rješavanju problema neće izostati ni pomoć resornog ministarstva i lokalne zajednice.